Da vam sam htio da pitan za povodnje posnice. Pa da se pogledaj sa što pištamo. Kamo ste? Odiš provodoš. Ma ne trebam to, samo za Namro. Hvala vam, hvala vam. Pobjede Risonja, Bože Vučemilo, Frizera, Radošić sinski, pozdrav Boži ekipi, pobjeda, evo pljesak za Risonju, puno uspjeha u drugim bikijadama i mjestima, a isto tako hvala na sudjelovanju braći Boko, Teše iz Ogorja. I evo jedna obavijest, izgubljeni su ključevi od Audija, pa ako je netko pronašao, neka ih donese ovdje do nas na binu. Volimo onog pošta.